250 grama brašna, 1 velika kašika šećera, 1 ovu i pol kesicu kvasca, otprilike 10 grama, 1 malu kašičicu soli i još 525 ml toplog mlijeka. Ćemo dodavati malo po malo i mijesti tijesto. Evo, tijesto izgleda ovako. Dosta je mekano i lepljivo, ali ništa, tu sad tako ostavite, ne dodajte više brašna. Samo ću ga sad prekriti i ostaviti da nadolazi. Nakon pola sata tijesto nam je naraslo. Pobrašnit ću radnu površinu. Tijesto prebaciti na radnu površinu. Sada ću ga malo premjestiti. Kada sam tijesto premjesila, prebacit ću ga u jednu čistu i nauljenu zdjelu da nadolazi još pola sata. Sad ću ga ovako prekriti. Se vidimo za pola sata. Evo, nakon pola sata tijesto izgleda prelijepo. Opet ću staviti malo brašna i tijesto prebaciti. Malo ću ga ovako isprebacivati i podijelit ću ga na 12 loptica. Oblikovat ćemo loptice. Nakon što sam oblikovala loptice, sada ću svaku lopticu da razvučem. I uvijek počinjem sa onom lopticom koju sam prvu oblikovala. Dakle, koja je malo ostajala. Debljina otprilike. I sada ide najzanimljiviji dio za mene. Jednostavno rulamo. Evo je. To je jedna kiflica. Vidite kako izgleda.
Redam ih u pleh koji sam stavila papir za pečenje. Kada sam oblikovala kiflice, premazat ću ih ovako sa malo ulja. Prekrit ću ih sa još jednim papirom za pečenje i ostaviti još ovako 10-15 minuta da nadužu. Nakon 10 minuta kiflice su malo nadošle i sada ih ubacujem u zagrijanu rernu na 200 stepeni otprilike 15 do 20 minuta dok lijepo ne porumene. Vidite vi ovu ljepotu. Još dok su ovako vruće, premazat ću ih sa malo ulja. Ću ih sa malo soli. Mi volimo tako, a ovo sad je opcionalno, možete i ne morate. I sada ide najteži dio, da sačekate 10 minuta da malo odmore. Pokrit ću ih opet sa papirom za pečenje. I evo konačno da isprobamo kiflice. Ja mislim da su bolje nego u pekari. I što najbolje ide uz vruće kifle je argetan. A šta je još bolje? Suha rebra. Evo, neko se raduje argeti, a neko suhu mesu.